Ustav Bosne i Hercegovine ne sadrži nikakve izričite odredbe o tome kako podijeliti državnu imovinu između različitih nivoa vlasti. Spor u vezi sa raspodjelom državne imovine nije riješen do danas, a pravna neizvjesnost i dalje traje. Država mora biti od koristi za građane, a bez dobrog rješenja pitanje državne imovine to neće biti. Zašto? Državne službe su raspoređene na neadekvatnim mjestima, nepovezane sa srodnim službama. Radni prostori su neprimjereni potrebama. To vodi ka neefikasnosti. Nadalje, umjesto adekvatne podjele postojećih, državne institucije često unajmljuju prostore. Sve to uzrokuje nepotrebne troškove. Ko to plaća? Građani, naravno. Svi nivoji vlasti moraju raspolagati imovinom koja odgovara stvarnim potrebama pojedinih službi, koja je lako dostupna običnim građanima i koja je tako locirana da i službenici i građani mogu obaviti povezane poslove na jeftin i jednostavan način. Hoćemo dobru i ekonomski prihvatljivu upravu.